Poštovane dame i gospodo, dobro večer Rijeko. Sve vas od srca srdačno pozdravljam u ime klape Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj, koja večeras sa velikom radošću i s velikim poštovanjem ovdje zajedno sa vama u ovoj prekrasnoj dvorani na Trsatu. Ja vjerujem da ćete se složiti sa nama. Večeras su nam srca ogromna, veća od ove dvorane. Jer ova bura prethodila je najblistavijoj vojno-redarstvenoj akciji Oluja, čiji su sinovi generali Gotovina i Markač stigli u domovinu i slobodni su ljudi. A Hrvatska država, hrvatski narod, je narod koji svoju domovinu je obranio časno i pošteno. I zato s uspomenom na sve naše pobjede, a na ovu večeras na poseban način, jedna pjesma koja je simbol Oluje, Knina i svega onog što nosimo u srcu. Zapjevajte s nama.